Da li postoji zapravo fond koji je već osiguran za to? Ne bi prejudicirao sada o razini troškova, o sadržaju te odluke. Ponovit ću, kao što je to vlada i do sada bila uvijek u sličnim situacijama, bilo da se radi o olujnom nevremenu, o potresu, o poplavama, požarima, tako će i ovaj puta biti. Posljedice ovog požara utvrdit će se tek po završetku, odnosno po okončanju ovog iznimljavanja. Vjerujem da ste svi, kao što smo mi mladi, pratili svoje vrijeme taj požar i možemo očekivati da će biti šteta na poljoprivrednim kulturama, možemo očekivati da će biti šteta na imovini, ali o detaljima sačekajmo.